Dobro večer i pozdrav svima. Evo nas u još jednoj emisiji Novi horizonti. Moje ime je Leonard Dolenec. Bavim se ovim emisijama svaki utorak na večer u pola osam. Snimam motivacijske videe, bavim se motivacijskim govorništvom i naravno tehnikom teta isciljivanja o kojoj ćemo i govoriti danas. To je današnja tema. Svaki put nešto malo kažemo na početku, ali danas ćemo baš detaljnije malo objasniti što je to, kakva je to tehnika, o čemu se radi i tako to. Prije svega moram reći da mi je drago da se možemo družiti na ovaj način. Drago mi je da se družimo svaki utorak, svaki put je neka druga tema. Drago mi je da pratite sve što se događa, videe, objave i tako to na Facebooku. Ako imate kakvih pitanja, možete slobodno postaviti ovdje desno na chat. Ili možete kasnije poslati na Facebook ili na mail, tako to. Na kraju ću ostaviti svoj kontakt i onda se možemo čuti. Dobro, ovako, da krenemo. Što je to teta isciljivanje? To je ovako jedna jako zanimljiva tehnika, jednostavna tehnika, ali moćna, duboka. Može takve promjene napraviti u životu pojedinca da to, ja nisam uopće znao koliko je to moćno samo, a neko ko me univerzum doveo na pravi put. Mislim, za mene je to pravi put, za nekog drugog je možda nešto drugo pravi put. Prije nešto više od 2,5 godine ja sam rekao da želim nešto konkretno u životu. Želim nešto, da radim nešto, da se bavim s nečim, da ulažem svoje vrijeme i energiju u nešto, u neki projekt, da se razvijam na nekom području. Jer sam nekoliko godina onako čitao o tome svemu, duhovnost, filozofija, tako te stvari, zakon privlačnosti, čitao sam o tome svemu i nisam ništa konkretno poduzimao, nego sam samo čitao, razmišljao kako je to sve dobro, ali nisam znao šta to da napravim. Htio sam krenuti u nekom smjeru, u nekom pravcu, s nekom duhovnom tehnikom i tako to. I naišao sam na nekoliko stvari, ali teta isciljivanje mi se baš isticalo, kao da, ne znam, možda ta tehnika mene našla. Dobro. Ja mislim da nešto više, otprilike prije 20 godina je nastala ta tehnika. Njezina osnivačica zove se Vojana Stajbel. Ona je imala rak bedrene kosti i ona je to iscijelila. Ovo su neke osnovne informacije. I onda ona je htjela vidjeti da li se to može ponoviti. Kako je ona došla u to stanje gdje je to iscijelila, da li se to može ponoviti, da li to može svatko. Tako je počela polako sa tretmanima, sa klijentima i onda nakon nekog vremena je počela i sa tečajima. Kada je shvatila da to može svatko, da je to jednostavno, da je samo pitanje vježbe. Samo je pitanje vježbe. Što se događa, kakva je to metoda iscijeljivanja? Prvo ovako, teta je stanje u kojem se nalazi praktičar kada radi sa klijentom. To je stanje u kojem su djeca od 2. do 6. godine života. Kasnije, do negdje 12. godine su u alfa stanju i kasnije onda i mi odrasli, uglavnom smo u beta stanju. Kada pričamo, kada razgovaramo, kada puno razmišljamo, to je beta stanje mozga, beta stanje uma. U alfa stanje možete doći kada sjednete, kada vizualizirate da ste recimo u nekoj šumi, osjetite miris drveća, šećete se po plaži i tako to je alfa stanje. A teta je nešto dublje, teta stanje je nešto kao dok spavate, zapravo to je to stanje. U teti smo dok spavamo i u teti smo dok smo djeca. Zašto je potrebno doći u teta stanja da bi radili iscjeljivanja? Dobro pitanje. Zato jer kao djeca od 2. do 6. godine smo stalno u teta stanju. Ne razmišljamo puno, ne mozgujemo puno, nego smo stalno u tom stanju, u sadašnjem smo trenutku. I sve što se događa, mi osobno to primimo, sve upijemo kao spužve. Znači, onda se dogodi puno nekih programa vjerovanja trauma koja nas kasnije u životu blokiraju.
I većinu toga što radimo na tretmanima teta iscrjevanja, vraćamo se kada ste bili dijete, kada ste prvi put osjetili neki osjećaj poput krivnje ili tuge, kada ste doživjeli neku traumu, kada su vam govorili da nešto morate napraviti, da nešto ne smijete napraviti, jer to je sve povezano sa našim sadašnjim životom. Onda kako bi to sve iscijelili i promijenili, vraćamo se u to teta stanje i tako to radimo. Na koji način? Što znači to teta stanje? Znači da se povezujemo sa energijom svega što jest, sa energijom stvaranja, sa stvoriteljem svega što jest. Jer u ovoj tehnici mi smo samo svjedoci, samo kao antene. Ja samo svjedočim kako se kod vas događa iscjeljenje ili promjena ili otpuštanje neke traume ili šta god da radimo. Sve radi stvoritelj, ili Bog, ili izvor, ili ljubav. Sve on radi, ali mi prvo moramo saznati što to trebamo napraviti. Prvi dio, na primjer, kada radimo tretman, prvi dio je razgovor. To mi zovemo kopanje. Tražimo temeljno vjerovanje zbog kojeg vam se događa u životu ono što vam se događa što bi htjeli promijeniti. Ako nemate dovoljno novaca, ako imate neku bolest, ako nekako ne možete pronaći pravu osobu za vas, za ljubavni odnos, zašto se to događa? Tražimo uzrok tome. Kada pronađemo taj uzrok, na njemu radimo. To je jako zanimljivo. Puno toga sam shvatio od kada sam u ovoj tehnici, od kada radim s drugima, kako nas često sprečavaju neke banalne stvari da idemo dalje, da napredujemo, da dobijemo ono što želimo. Neke banalne stvari. Imam ovdje nekoliko slikica, samo malo da vidimo. Da, ovo je prva slika za uvod. Malo da govorimo kako je to se počelo, o čemu se to zapravo radi. Imam još, ja mislim, dvije slike za danas i vjerovatno ću još za tjedan dana imati opet emisiju o teta iscjeljivanju, jer to je dosta opširna tema i mnogo toga ćemo pokriti i objasniti zašto se šta događa u našim životima i kako to možemo promijeniti. O uvodu bi još mogao reći da, znači, kroz teta iscjeljivanje možemo doći do naše počesti i tamo promijeniti nešto. Kada tamo nešto promijenimo, naš cijeli život se mijenja. Ovo sve što radimo svjesno, što mislimo svjesno, to je samo 10-15% onoga što zapravo postoji. U našoj počesti je ostalih 90% ili 85%, znači svi misli, sve misli, osjećaj, navike, što radimo svaki dan, kako reagiramo na nešto. Odgovor za to sve i zašto se to sve događa nalazi se u našoj počesti. I zato, kroz tehniku teta iscjeljivanja, dolazimo do počesti i radimo duboke i temeljne promjene na onome što želimo. Naprimjer, ako želim više novaca u svom životu, ja naravno svjesno želim, svjesno mi svi želimo dobiti na lotu. Ali onda, recimo, na primjer, kada mi netko dođe na tretmane, onda ja s njim kopam, kopanje. Prvi dio tretmana zove razgovor, da vidimo šta bi bilo kada bi imao puno novaca, šta ti se može najgore dogoditi, čemu ti služi to što nemaš puno novaca. Dolazimo do jako zanimljivih tema, jako zanimljivih odgovora. Mi mislimo i mi smo naučeni da, na primjer, ako nemamo novaca, to je zato što nemamo posao, ili odrasli smo u siromašnoj obitelji, ili kriza je, ali to uopće nije istina. Ja sam se zaprepastio kada sam saznao neke stvari i vi ćete se danas isto možda malo šokirati, ali ja ću reći što sam ja doživio i iskusio i što ja znam da radi i da funkcionira. Zašto mi zapravo, na primjer, nemamo puno novaca? Zato jer bojimo se što ako ćemo ga imati, drugi će biti ljubomorni. Ili ćemo možda ostati sami. Ili ćemo osjećati veliku krivnju, kako ja mogu imati, a drugi nemaju. Ovo su samo neki osnovni primjeri. Što se događa? Na primjer, mislimo, ako ćemo imati puno novaca, onda ćemo razočarati naše roditelje, onda ćemo, mislimo da ćemo biti pokvareni, da ćemo biti bahati, bezobrazni prema drugima. To se sve može promijeniti. Teta iscjeljivanje je kao da imate, znači imamo knjigu našeg života. I mi inače ne možemo ovako svjesno mijenjati nešto u toj knjizi. Nemamo olovku i gumicu, ali teta iscjeljivanja
teta i sredivanju imamo olovku i gumicu, možemo obrisati ono što nam se ne sviđa i napisati ono što želimo. Naprimjer, kroz teta i sredivanje možemo saznati kako je to i da je za nas moguće da imamo puno novaca, a da sačuvamo dobre odnose s drugim ljudima. Da imamo puno novaca, a da budemo pošteni, da budemo voljeni, da dajemo i primamo ljubav. I tako to. Puno toga možemo napraviti. Još jedna bitna stvar koju radimo je osjećaj. Radimo sa osjećajima. Naprimjer, imam ovdje još jednu slikicu, samo malo. Bolesti. Bolesti su... Zašto nastaju bolesti? I kako da ih iscijelimo ili otklonimo? Da li su sve bolesti izlječive? Pa naravno da jesu. Samo što smo vjerni da postoje nešto što je neizlječivo, ali to nije istina. Kako nam teta iscijeljivanje može pomoći u bolestima, na primjer? Kada mi netko dođe na tretman koji ima neki poremećaj ili bolest ili što god, onda ga pitam što se događalo u njegovom životu kada je nastala bolest. Ljudi misle, joj, imam bolest jer je to nasljedno, jer sam se možda prehladio, je zbog loše prehrane, zbog stresa. Dobro, ovo zadnje zbog stresa, to je zapravo odgovor. Ali kada saznamo zašto je nastala neka bolest, onda možemo raditi na njoj i ona nestane. Možemo biti zdravi. Naprimjer, što se često događa je da su ljudi bolesni kako se više ne bi svađali doma sa partnerom, partnericom, obitelj. Znači, ljudi imaju vjerovanje u sebi, to se može promijeniti. Bolest drži obitelj na okupu. Ako sam ja ili, na primjer, ako sam ja bolestan, imam puno pažnje od drugih. Jedna moja prijateljica je tu i tamo imala neku bolest ili glava bolje ili nekih problema. I kada smo radili zajedno, tetu, onda smo shvatili da ona samo želi ljubav. Jer kada je bila dijete, svaki put kad je bila bolesna imala je ljubav, pažnju od roditelja, od drugih. Svi su, da li ti nešto treba, da li si dobro, svi su bili oko nje. I njezina podsvijest je to shvatila kao istu stvar. Znači, ako sam bolesna, svi me vole. Ako sam bolesna, imam pažnju od drugih ljudi. I onda ljudi kreiraju bolest. Kako bi bili voljeni, kako bi imali pažnju od drugih, kako bi se netko brinuo za njih. To je jedan od razloga zašto nastaje bolest. Ne zato, dobro, ako je nasljedna bolest, to može malo pridonijeti. I ovo sve drugo što sam rekao, loša prehrana, loš način života. Ali ovo, naša uvjerenja, to je 90% razloga zašto nastane bolest. Imao sam jednog čovjeka, došao je na tretman, imao je srčni napad i problema sa srcem. Ja sam ga onda pitao, čudno pitanje, a šta ima dobro u tome, sad ste imali taj srčni napad, sad ste doma, neko vrijeme sa svojom obitelji, šta ima dobro u tome? Pa ima dobro u tome da se mogu odmoriti od posla, da ne moram raditi i da sam doma sa svojom obitelji. I onda ja pitam njega, a dobro, zašto se vi ne možete odmoriti od posla inače, ovako? Pa moram stalno raditi. Taj čovjek je osjećao krivnju, ako bi uzeo slobodno od posla. Prva stvar. Druga stvar, imao je uvjerenja od kad je bio dijete, jer njegov otac i drugi su mu govorili, stalno moraš raditi, tko radi ne boji se gladi i tako to. Znači, on je mislio da stalno mora raditi, ali htio se odmoriti od posla. Jedini način da se to dogodi za njega bilo je da ima neku bolest ili neke poremećaje, u njegovom slučaju probleme sa srcem i srčani napad. Tako je bio doma, tako je dobio ono što je želio. Bez krivnje je mogao biti doma i odmoriti se od posla. Onda sam ja njega kroz teta iscjeljivanje podučio da zna kakav je osjećaj, da je za njega moguće uzeti slobodno od posla i biti doma sa svojom obitelji bez da osjeća krivnju. I otpustili smo neka ona vjerovanja, stalno moram raditi, moram stalno teško raditi. To ne mora tako biti. Ali mi imamo ta vjerovanja, mi nosimo ta vjerovanja. Znate, čim se rodimo, već imamo puno energije i vjerovanja u sebi. Od roditelja smo pokupili puno toga, od naših predaka. Ako su naši roditelji ili naši preci teško živjeli i mukotrpno radili za novac, za bilo koji oblik novac, za svaku kunu, za svaki euro, šta god.
Mi isto mislimo da mi to moramo napraviti. To su neke počasne stvari. I mi to možemo promijeniti. Sve što se nalazi u našoj počasti možemo promijeniti kroz tehniku teta iscrjivanja. Možemo i kroz neke druge tehnike, nije teta jedina. Ali teta iscrjivanje je najbrži, najefikasniji, najdublji, najmoćniji način za to. To ja stvarno sad kažem. I stvarno tako osjećam i stvarno tako mislim. Kako to možemo napraviti? Tako da to lociramo. Imamo više načina kako da otkrijemo koja vjerovanja imamo u sebi i što nas blokira u onome što želimo ostvariti. Imamo više načina za to. Evo, imamo komentar. Nema potrebe za kompliciranjem. Da, mi volimo komplikacije. Malo prije sam spomenuo kako u našoj počasti se nalazi, naša počast je spojila puno stvari u jednu. To jest dvije ili više stvari spojila je u jednu. Na primjer, odgovornost i stres. To je jedna stvar, to je isto. Kako će biti odgovoran bez stresa? Pa, Bože moj. Meni je fenomenalno u teta iscjeljivanju da možemo se naučiti razlikama, ljudi moji. To je toliko moćno. Sad možda ne razumijete o čemu govorim, ali sad ću objasniti. Znači, postoji razlika između odgovornosti i stresa, na primjer. Postoji, vjerovali vi meni ili ne, razlika između ljubavi i drame, između ljubavi i boli, između ljubavi i patnje. Puno nas ima vjerovanja, znači ne samo da pokupimo od roditelja vjerovanje, od predaka, nego od kolektivne svijesti isto. Ako smo se rodili u nekoj državi, gradu, tamo postoji kolektivna svijest i oni vjeruju u nešto. Mi te energije primamo u sebe. Tako smo odabrali kao duše, to je sad druga tema. To se sve može promijeniti. Na nekim tečajevima smo radili jako zanimljiva vjerovanja, poput svaka ljubav mora biti bolna, svaka ljubav mora završiti tragično, svaka ljubav je tužna, ne, svaka prava ljubav mora biti tužna, jer to je ono što mnogo ljudi vjeruje i ako niste primijetili, ako se malo okrenete oko sebe, to je ono što mnogo ljudi proživljava. Zašto to ljudi proživljavaju? Mislite li da je to normalno da to tako je i gotovo? Ne, nije istina. Ljudi proživljavaju takvu ljubav, svađanje, dramu, varanje, stres, prepiranje, zato jer imaju takva vjerovanja u sebi, u svojoj počesti. Ja znam neke ljude, a ja sam isto jedan od njih, koji imaju normalnu vezu, skladnu vezu, bez drame, bez... To je moguće. Ako tako odaberemo, sad tu najveći strah ovdje jest dosada, bit će mi dosadno ako neću se svađati u vezi, ako neću dramiti i tako to, glumiti nekog patnika, jadnika, onda će mi biti dosadno. E pa neće. U teta iscrjivanju možemo i na strahovima poraditi. Na strahu od dosade, na primjer. Imam ovdje jednu sliku. Strahovi. To sam isto danas odabrao kao podtemu. Jako zanimljiva stvar. I pazite sad ovo. Strah koji imate svjesno, on nije pravi strah. Iza njega se krije još nekoliko strahova i onda na kraju dolazimo do temeljnog straha i na njemu radimo kroz tehniku teta iscjeljivanja. Meni netko dođe i kaže bojim se smrti, bojim se da ću umreti, bojim se da ću pasti, da će mi se nešto dogoditi. Ja kažem dobro, šta će se onda dogoditi ako ti umreš? Onda će moja djeca ostati sama. Pa dobro, što onda ako tvoja djeca ostanu sama? Onda ću biti loša majka. Što onda ako budeš loša majka, a onda ću biti ista kao sva majka. Znači, ljudi se ne boje smrti, nego konkretno u ovom slučaju, osoba se boji da će biti ista kao sva majka, da će biti loša majka. To je pravi strah. O tome se radi. I onda na tome radimo. I kada poradimo na tome, kada damo osobi osjećaja da je uvijek dobra, cijenjena, vrednovana majka u ovom slučaju, da su njezina djeca uvijek sigurno i zaštićena, da je sve u redu, onda nestaje i strah od smrti. To se događa, to se stalno događa. Sada sam bio na jednim zanimljivim tečajevima, o tome ću govoriti na kraju, i slušao sam razno razna predavanja i jedna od zanimljivih stvari je što bio je jedan čovjek koji je došao na tretman teta iscrjivanja i
Kaže on, ja želim veliku kuću. Želim živjeti u velikoj kući. Sad recimo, ako neki od vas to isto žele, preselite se u veći stan ili veću kuću, možete misliti da novac vas blokira, pa da imam novaca, napravio bi to. Nije istina. Nećete mi vjerovati, ali nije istina. Novac nikad nije problem u novcu. Uvijek su neke druge stvari. Pazite sad ovo, ok. Dođe on na tretman i kaže da želi veću kuću, da ima ženu i djecu, u malenom su stanu, želi veću kuću. I onda su ga pitali, ajde sad ti sebe zamisli. Da si u velikoj kući, da živiš, opiši mi kako to izgleda. I on počne opisivati kako izgleda taj život dok on ima veliku kuću. I onda kaže, joj, ne mogu to. Zašto ne možeš? Ako ću imati veću kuću, onda će moja punica doći k nama živjeti, a nju ne mogu podnijeti. Njemu je to bio pravi strah. Novac se uvijek sredi. To se lako sredi. I ako smo naučeni suprotnom, iako ovo izgleda čudno, ali to se lako sredi. Onda će punica živjeti s nama, nju ne mogu podnijeti, neću imati mira. Jedan drugi čovjek, isti primjer, htio se odseliti od majke. Živio je sa svojom majkom i htio se odseliti od nje. I kaže, pitali su ga, šta će biti ako ćeš ti živjeti sam ili u nekom velikom stanu ili kući? Zašto, šta ima dobro u tome što si ti sad sa majkom? Šta tebi služi što si ti sad sa majkom svojom? I onda je došao do odgovora, on se zaprepastio. Moja majka većinu mog života je bila zla prema meni, kažnjavala me sva što mi je radila, sad ja imam priliku da to njoj vratim. Ja živim s njom, ja nju kontroliram, gledam s kim se ona druži, što ona radi, ja sad to njoj vraćam. Kada su se tu očistile neke emocije, ljutnje, emocije zamjeranja, taj čovjek je mogao krenuti dalje. I druga stvar, on se bojao da ako će se preseliti negdje drugdje, dolazit će mu rodbina u posjetu, s kojom se isto nije dobar, sestre, braća, a oni ne žele dolaziti trenutno kod njega jer oni isto ne vole svi svoju majku. Znači njemu odgovara, njemu paše što trenutno živi s majkom. Može je kažnjavati jer to počesno želi, tko bi htio kažnjavati svoju majku. Počesno to želi i ne dolazi rodbina kod njega, ne gnjave ga. Tako da sve što imamo u našem životu nam služi. Ako mislite da, to mi je fenomenalno, uvijek kroz teta iscjeljivanje mogu naći da ono što imamo u životu, da mi služi, da ima nešto dobro u tome. Imamo pitanje kako pronaći u sebi uzrok tih naših strahova. Pa evo, jedan od načina je taj način, znači razgovor na početku teta iscjeljivanja, kopanje. Ali možete se vi sami isto zapitati te neke stvari. Zašto mi to služi, šta bi bilo da se to makne iz mog života? Ja sam recimo kod sebe prije godinu dana našao neke zanimljive stvari. Nedostatak novca, siromaštvo i tako to. I onda si ja mislim, pa zašto to meni treba u životu, zašto to meni služi? Pa služi mi za napredak, za razvoj. Nedostatak novca me motivira da idem dalje, da napredujem. Ako ću imati puno novaca, biti ću ljen. Prestat ću napredovat. I onda sam to počeo mijenjati u sebi. Da mogu imati puno novca i da mogu napredovati. Da mogu živjeti u izobilju i da mogu ići naprijed. Puno različitih stvari, evo sad možete slobodno napisati ovdje u chat polje. Ako imate neku situaciju ili nešto što ne želite, znači što bi voljeli promijeniti, riješiti to, nećemo sad raditi nekakav tretman i to, ali mogu vam reći nekoliko primjera, jer sam radio već sa dosta ljudi, koji su najčešći razlozi zašto nam služi ono što imamo. Može biti neka bolest ili nedostatak novca ili neka druga situacija. Zanimljivo je to kako uvijek ono što ne želimo, joj daj da se to promijeni, ali to nam služi. Isto tako može biti i sljedeća situacija. Došao mi jedan momak na tretman, kaže, stalno me boli glava. Ne mogu, stalno me boli glava. I onda sam malo razgovarao s njim, saznao sam da već 2 mjeseca živi sam ovdje u Zagrebu. I da ga od kad živi sam ovdje u Zagrebu, da ga od onda boli glava cijelo vrijeme. Ja sam onda, isto što radimo u teta isciljivanju, možemo intuitivno očitati osobu, skanirati i vidjeti gdje se nalazi problem. Možemo puno više od toga, o tome ću govoriti kasnije ili u sljedećoj emisiji. Što sve možemo, čuda. Sad govorimo još o tretmanima.
Ja sam, idemo da vidim gdje je uzrok, zašto njega boli glava stalno. I onda sam razgovarao s njim i razgovarao sam o njegovim roditeljima, ispitivao sam ga neka pitanja, šta su njemu roditelji govorili dok je bio mali i tako to, i našli smo uzrok. Njemu su roditelji govorili dok je bio dijete da dok si sam uvijek ti je teško. Ti ne možeš biti sam u životu jer onda ti je teško ako si sam. On je počeo živjeti u Zagrebu i prolazilo je vrijeme i nije mu bilo teško. Samo je bilo dobro u životu. Posao, odnosi su, ali to vjerovanje, ako si sam, onda ti je teško u životu. Moralo se negdje manifestirati, jer on je to vjerovanje imao u svojoj počesti. To se moralo negdje manifestirati, pa eto, glava bolje. I mi na kraju nismo uopće iscjeljivali njegovu glavu bolju i radili na tome, nego sam ja samo zamijenio to vjerovanje. Otpustili smo to vjerovanje iz počesti, kad sam sam, onda mi je teško u životu, i dao sam mu da zna kakav je to osjećaj da može živjeti sam, funkcionirati sam, bez da mu mora biti teško. Da može živjeti i funkcionirati sam, da mu može biti lagano, zabavno i tako to. I glavobolje su nestale. Glavobolje su nestale. Imamo još nekoliko zanimljivih primjera. Naprimjer, o čemu smo zadnje, o strahovima. Evo imamo pitanje, čemu služi višak sale na stomaku? Pa uglavnom, višak kila ili salu na stomaku služi kako bismo se zaštitili od drugih, od tuđih negativnih energija. Kada nam drugi govore da nismo dovoljno dobri, kada imamo loše odnose sa drugima, to mi sve primamo ovdje na području trbuha u treću čakru. I onda, znači kada imamo ovdje puno energije u fizičkom obliku, onda imamo kao veći štit od drugih. To je jedan od primjera. Imamo veći štit. Možemo odbiti, neutralizirati energiju od drugih ljudi. Tako da mora se raditi na tome da otpustimo osjećaje od drugih, misli od drugih ljudi, psihičke napade što imaju prema nama. I moramo vidjeti da nam to kao i sve ostalo služi za nešto. Sve nam za nešto služi. Sve nam za nešto služi. Našoj duši je najvažniji napredak. Našoj duši je najvažnije da ona napreduje. Na koji će to način biti, nije bitno. Ako mi u počesti vjerujemo da najbolje napredujem dok mi je teško u životu. Nama će biti teško u životu. Jer našoj duši je važan napredak. Kroz teta isciljivanje se možemo naučiti da možemo napredovati kroz lakoću, možemo napredovati bez patnje, bez težine. Kako sad to? Pa naučeni smo drugačije. Pa možemo se naučiti da napredujemo na novi način. Tako da, kroz teta isciljivanje možemo odučiti ono što smo naučili, da to zaboravimo i da dobijemo neke nove ideje o životu, o novcu, o ljubavi, o poslu. Možemo puno toga napraviti. Meni jedna od najvećih bogatstava što sam dobio kroz teta isciljivanja, dobio sam ih jako puno, pod bogatstvom mislim bogatstva u svakom obliku, ne samo novac, jest da ne moram imati loše osjećaje, a to nema cijenu. Prije kada sam dobio neke loše osjećaje, kada sam se s nekim posvađao, pa sam se naljutio, ili se nešto dogodilo pa sam bio tužan, ili sam nešto napravio pa sam osjećao krivnju, prije me taj osjećaj pratio danima ili tjednima, mjesecima, kako god, ne znam. U teta isciljivanju mi možemo rastvoriti prošle događaje, otpustiti vezanost za prošle događaje. Mi to možemo napraviti. Ako sam, mislim, ja se i dan danas možda nekad najutim ili rastužnim ili imam neki loš osjećaj, ali to nestane jako brzo. Napravim sam sebi tretman ili se dogovorim s nekim drugim i to nestane jako brzo. Nekad čak kroz 10 minuta. Zašto bi imao strahove ako ne moram imati strahove? Zašto bi imao stres ako ne moram imati stres u životu? Zašto bi se osjećao ljuto ili krivo ili ogorčeno? Zašto bi žalio za nečim u životu ako ne moram? Ljudi imaju osjećaj žaljenja cijeli svoj život. Nakon 50 godina kažu, joj, zašto nisam postupio drugačije u svojoj mladosti?
to troši puno energije u našem umu. Troši žaljenje, troši zamjeranje drugim ljudima, isto tako. Troši ogromnu količinu energije. Ljudi se čude što ne mogu nešto napraviti u svojem životu, misliti pozitivno, biti pozitivni, biti sretni svaki dan. Pa naravno da ne možete kad imate toliko loših nakupljenih osjećaja koji vam oduzimaju energiju, tako je meni bilo. Toliko osjećaja, toliko emocionalnog smeća. Kroz život se toga nakupi. Dobro, ja sam mlad pa nisam toga stigao puno nakupiti. Ali ljudi puno toga nakupe. I to je velik problem što ljudi trpaju ono pod tepih, potisnu puno stvari. I onda nastaju bolesti, onda dobe živčani slom, onda poluda odjednom, onda to je jako loše za tijelo. Kada stavljamo neke stvari pod tepih. U teta iseljivanju možemo pronaći te stvari koje su potisnute, možemo se osloboditi toga. To mi je prekrasno. Naprimjer, pazite sad ovo. Da vidimo neki primjer. Evo, dođe mi osoba, recimo ima problema u poslu, ne može napredovati, to se događa puno ljudi. Uvijek dođe do nekog dijela, do nekog, i ne može dalje od toga. Ili što se tiče novca, ili napretka, ili pozicije, uvijek ono na nekom dijelu zapne. Jer, na primjer, boji se isprobati nešto novo i napredovati. I onda mi kroz tretman otkrijemo da ta osoba dok je bila dijete, isprobala je nešto novo sa igračkama, pa je napravila nekakvu spačku, pa su joj roditelji kaznili. Ta osoba ima u sebi vjerovanje, ako isprobam nešto novo, roditelje će me kazniti, to nije u redu. I onda 20, 30, 40 godina kasnije, na poslu ne može napredovati. Kako je to banalno, kako je to, nema veze s vezom, ali ima veze s vezom. To je ostalo je čvrsto utisnuto u našoj podsvijesti. Ne smijem više isprobavati ništa novo. Onda imamo iste poslove, iste partnere, sve isto imamo u životu. Kako da isprobam nešto novo kad ću biti kažnjen? Ha, Bože moj. U teta isciljivanju možemo rastvoriti situacije koje su se dogodile prije, pogotovo u djetinstvu. U tom slučaju dajemo osobi da zna kako otpustiti to, da zna kako osjetiti lakoću nakon što otpusti taj događaj i da smije da je njoj dopušteno isprobavati nove stvari, bez straha da će biti kažnjena. Na taj način radimo sa osobom. Kada kažem radimo sa osobom, kao što sam već rekao na početku, ja samo zatvorim oči na nekoliko sekundi i vidim kako Bog ili stvoritelj ili izvor radi isciljenje, radi te promjene. Kako stvoritelj otpušta te negativne emocije i traume i daje nove emocije toj osobi. I osoba može trenutačno osjetiti da je bolje, da je lakše, da joj danas mi je lakše, joj osjećam veliku lakoću oko srca, osjećam, to se događa često na tretmanima. I onda kasnije pitam osobu da opet razmišlja o istoj situaciji, na primjer o poslu i o novim potezima, i onda kaže, joj, pa sad kad razmišljam o tome, čini mi se moguće, čini mi se da je u redu, da će biti sve dobro. Tako da, sve je moguće promijeniti. Sve, apsolutno sve. Teta isciljivanje je tehnika kroz koju možemo promijeniti svoju stvarnost, nekada čak i trenutačno. Zapravo vrlo to je jednostavno, ako nađemo uzrok nečega i ako radimo na tome, onda će se naravno i krajnji rezultat promijeniti. Što u medicini baš i ne rade, ako imate recimo nekakvo crvenilo na koži, dođeš tamo, evo ti krema, namaži se. Možda će se to povući, ali će se pojaviti na nekom drugom mjestu ili na neki drugi način. Trebamo raditi na uzroku, ljudi moji, a ne na nekim vanjskim stvarima. Dobro mi je ona izreka, to jest izjava, u jednom filmu, jedna žena dok se udala i nakon nekog vremena svake godine je morala ići na operaciju. Imala je stres u braku. I džabe te operacije kad svake godine mora ići na operaciju. To samo na površini, na vanjštini rade na problemu, ali ne na uzroku problema. Kada se rastala, više nikad nije morala ići na operaciju. Jer je riješila to zbog čega dolaze ti problemi, to zdravstveno stanje operacije. Stres u braku, ne znam točno što je bilo, ali zbog stresa uglavnom. Je li bilo svađanje ili tuga ili krivnja. Krivnja je jaka emocija, snažna emocija i može nas jako blokirati u životu. Naprimjer, kad već pričamo o bolestima, pazite ovo sad, ovo je jako čudno, ali nekada je dovoljno samo da nekome oprostimo ili da mi primimo oprost. I bolest nestaje, bilo koja bolest, ako je zbog krivnje nastala.
Ljudi kada često, kada dugo godina drže krivnju u sebi, može nastati bolest. Kad kažem bolest, mislim bilo koja bolest, poremećaj, oboljenje, nije bitno šta. Ne radim ja razliku. Glavobolja ili rak, nije bitno, jedno i drugo se može iscijeliti i promijeniti. Uglavnom, bitno je da kada se radi na bolesti, da saznamo zašto je to nastalo, zbog čega, od kojeg osjećaja, ako je krivnja u pitanju. Nekada je dovoljno, to se čak i događalo na tretmanima, osobi se da, znači da može otpustiti krivnju i da zna kakav je to osjećaj da je njoj oprošteno za nešto što je napravila prije i bolest nestaje. Vrlo jednostavno. Ili nekada imamo ljutnju ili zamjeranje na neke ljude, ili na naše roditelje, ili na partnera, partnericu, i kada to imamo godinama, negdje se mora manifestirati nekakva bolest. I onda kada radimo na tim osjećajima, kada otpustimo tu ljutnju i zamjeranje, kada oprostimo tim ljudima, isto možemo ozdraviti od bilo koje bolesti. Naravno da, već sam rekao puno puta, sve što imamo nam služi. U ovom slučaju, ljutnja prema nekom nam služi da se u budućnosti branimo od takvih ljudi. Ako mu oprostimo, onda će mi opet to napraviti. Ne mogu mu oprostiti. Baš to radimo u tete isciljivanju, da znate kakav je osjećaj oprostiti nekome bez straha da će vam opet napraviti to što vam je napravio. Vi mu praštate zbog sebe, a ne zbog njega. Ili, na primjer, kada nekom zamjeramo, kako on to može raditi? Zamjeramo drugim ljudima kako mi ne bi bili poput njih. Jer ako ću mu prestati zamjerati, onda ću možda i ja raditi to što on radi. Možda ću ja biti takav. To mi je fenomenalno. U tete isciljivanju imamo gumicu i olovku, već sam rekao. U teta isceljivanju možemo programirati sebe, svoju podsvijest, da možemo otpustiti zamjeranje prema drugim ljudima, ali bez straha da ćemo postati poput njih. Da znamo kako biti dobri i pošteni i dok otpustimo zamjeranje. Ljudi moji, pa koja je to lakoća? Kakva je to radost življenja? Kada čistimo te negativne emocije, što se događa? Sretni smo, imamo više. Naš imunosustav sustav je jači i snažniji, imamo više radosnih osjećaja, radosti, sreće, zabave, smijeha u svojem životu. Poboljša nam se komunikacija, odnos sa drugim ljudima. Imamo više snage i energije za slijediti svoje vizije, svoje snove, kada čistimo negativne emocije. Isto tako, kad smo već na tim negativnim emocijama, često sebi najteže oprostimo. Često se na sebe ljutimo, zato se ljutimo na druge. Često sebe mrzimo, zato mrzimo druge. Pa onda radimo i prema, znači, taj odnos koji imamo prema samima sebi. Na tome isto često radimo. Radimo na tome da budemo blaži prema sebi. Da budemo, da imamo više radosti, više zahvalnosti, zadovoljstva kada razmišljamo o sebi. Što se dogodi? Da mi podsvjesno pokupimo obrazac razmišljanja prema samima sebi kako su imali naši roditelji. Ako su naši roditelji bili strogi prema nama, bili su prekritični, nikad ništa nije dovoljno dobro, zašto nisi ovo drugačije, često ćemo mi tako prema samima sebi, tako smo se navikli od drugih. Roditelji koji nas vole, koji su naš otac i majka, ako su oni tako prema nama ponašaju, onda ću se ja tako prema sebi ponašati. To mi sve počesno radimo. Morate shvatiti da dosta toga što govorim danas, a inače u emisijama, radimo počesno. Jer sam se upoznao sa puno toga i znam kako to funkcionira. Iako još naravno imam puno toga za naučiti. Isto tako već sam prije spomenuo da počesno želimo živjeti živote kako su naši roditelji živjeli živote. Fenomenalno mi je što možemo od teta isciljivanju se odvojiti od naših roditelja. Da znamo razliku između sebe i svoga oca, između sebe i svoje majke, da znamo razliku između svojih želja i očekivanja i želja očekivanja od roditelja. Nekad nešto želimo napraviti samo zato jer je naša majka tako htjela. Možemo znati razliku između svojih misli i misli naših roditelja. To sve možemo napraviti u tete isceljivanju. To je sve moguće. Često mislimo da moramo preživjeti njihove živote. Ako je njima bilo teško, onda i meni mora biti teško. Ako su se oni mučili, ja se isto moram mučiti. Ljudi se boje sreće, boje se biti sretni, boje se
ako šta ako će im biti lagano u životu? Onda će možda razočarati roditelje, onda možda neće skusiti pravi život ako im je lagano. Jo, ima tu toliko toga, mogao bi pričati do preksutra. Koliko toga sam vidio, čuo, doživio, koliko toga ljudi mi dođu na tretman i počnemo raditi na jednoj stvari. Joj, ne mogu povećati svoju zaradu. Zašto ne mogu povećati svoju zaradu? Na kraju dođemo do nečega što uopće nije povezano, što je, kao što sam rekao, banalno, ali to je stvarno. Na kraju dođemo do toga da, na primjer, tu osobu majka nije voljela dok je bio dijete. Kako će on imati puno novaca ako nije imao ljubav od svoje majke? On, ako ne to mi mislimo o svojoj počasti. Ako ne zaslužujem ljubav od majke, ona zbog nekih svojih problema me nije voljela, ili mi mislimo da nije, kako onda zaslužujem puno novaca? Mi onda uopće ne radimo u tom slučaju, ako vidim da je to uzrok, onda ja uopće s tom osobom ne radim na problemu s novcem, nego ja toj osobi dajem kroz teta iscjeljivanje, da ona zna kakav je osjećaj primiti ljubav od svoje majke. I kada to napravimo, što se dogodi, osoba počne više zarađivati. Jednostavno. Jer sve što je trebalo je ljubav od svoje majke, a kroz teta iscjeljivanje se možemo to naučiti. Možemo se naučiti bilo koji osjećaj. Da znamo kakav je to osjećaj, da slijedimo svoje snove i da su naši roditelji ponosni na nas. Oni uistinu možda i ne moraju biti ponosni, ali mi možemo imati taj osjećaj i kroz neko vrijeme njihov stav će se promijeniti prema nama. To se događa. To se stvarno događa. Možemo još puno toga napraviti. Možemo iscijeliti slomljenu dušu, slomljeno srce od bivših veza, od prošlih iskustava. Otpustiti energetsku vjenčanost ili vezanost za bivšeg partnera, partnericu. Ići dalje u životu. Sve se to može napraviti. I puno više od toga. Možemo, često mislimo da Bog za nas želi neke određene stvari. To ima puno veze sa prošlim životima, o tome ću biti sad nešto reći, i sa kolektivnom svješću, sa učenjima od crkve ili od nekih drugih religija. Mislimo da ako smo siromašni, onda nas Bog više voli. Našoj počasti je važno da nas Bog voli, zato ćemo biti siromašni. Možemo se podučiti kroz teta iscjeljivanje da nas Bog voli i odobrava i prihvaća i dok imamo puno novaca. I šta se dogodi, počnemo više zarađivati. Jako zanimljivo, jako jednostavno. Možemo se podučiti kroz teta iscjeljivanje osjećajima, na primjer, Bog me voli jednako, bez obzira jesam sam ili sam u vezi. Neki ljudi imaju vjerovanje, na primjer, ako sam sam, onda me Bog više voli. Ako sam bez seksa, isto tako, onda me Bog više voli. To je da iz prošlog života. I nosimo te neke energije, ako smo bili redovnik, redovnica, časna sestra ili neki drugi, bili smo nekim redovima raznim i tako to. I onda dali smo zavjet na siromaštvo. To je isto jako dobro u teta iscjeljivanju, što možemo pronaći neke energije, znači izvan ovih što sam pričao sad, programi, vjerovanje, osjećaj, možemo pronaći neke druge energije. Dao sam zavjet na siromaštvo, bio sam u nekakvom, ne znam ja sam šta, u prošlom životu, dao sam zavjet na siromaštvo, kako bi bio bliže Bogu. Pa vidite, taj zavjet mi je prije služio, ali sad mi ne treba, sad mi smeta. Ne mogu se obogatiti ako imam zavjet na siromaštvo, smeta mi. Možda i mogu, ali će biti teško i osjećat ću se loše zbog toga. Dao sam zavjet na samoću, zavjet na celibat, kako bi bio bliže Bogu. I onda se čudimo što nam je teško pronaći partnera ili partnericu. Čudimo se što ne možemo prihvatiti ljubav od drugih ljudi. Imamo te neke energije, te neke zavjete, ugovore, obaveze s drugim ljudima. Sva što smo radili u prošlim životima i ako su te energije bile moćne, onda nas to prati i ovaj život. Ali kroz teta iscjeljivanje možemo to sve pronaći, locirati i promijeniti. Naprimjer, isto tako da vidimo šta nam služi zavjet na siromaštvo. Pa da budem bliže Bogu i da budem pošten. Kroz teta iscjeljivanje u tom slučaju otpuštamo taj zavjet na siromaštvo i umjesto njega dajemo vam osjećaj da znate kako biti bliski Bogu i dragi Bogu i pošteni ljudi i bez tog zavjeta na siromaštvo. Da znate kako biti bliski Bogu, pošteni ljudi, dobri ljudi sa dobrim namjerama i dok imate puno novaca.
Isto tako i sa ovo što sam spomenuo, ovaj drugi zavjet na samoću. Rješavamo te, poništavamo taj zavjet, dajemo vam osjećaj da znate kako se osjećati voljeno od Boga i dok imate partnera ili partnericu. Bez straha da onda kao varate Boga. To neki vjeruju, ono, Bog je moj partner, Bog je moj jedini. Pa dobro, neki su to izabrali, to je u redu, ali ako želite imati vezu ili srodnu dušu ili što god, onda je dobro počistiti ove stvari. Onda je sve puno lakše. Evo da vidimo šta bi još mogli danas spomenuti u ovome svemu. Ja sam rekao da je meni bilo najveće bogatstvo to što sam vidio da mogu promijeniti svoje osjećaje. Netko me naljuti ili naživcira, ja se sjednem, napravim si brzinski tretman, o, pa meni je super, dobro mi je. Ili imam više mira u životu, više ljubavi prema sebi, prema drugima, osjećam se bolje, oslobođenije. Ljudi me pitaju kako ti tak možeš to, ideš naprijed, radiš sve te stvari, veseo si, motiviran, kako ti to? Pa moram priznati da imam jednu foru, to je teta isciljivanje. To mi puno olakšava. To je ono kao kad igrate igricu i onda ako upišete neku šifru, onda možete brže i bolje raditi neke stvari i to. E pa meni je to teta isciljivanje. Meni je teta isciljivanje ta kao šifra za stvarnost. Kao da ono mogu upisati negdje nešto i to mi se može stvoriti u životu. Samo trebam poraditi na tim nekim blokadama i strahovima i tako to. Veliko mi je bogatstvo što sam se rješio puno blokada u vezi nekih stvari. Neke stvari si približio u život. Na primjer, prije godinu i nešto sitno, kada sam počeo sa tretmanima teta isciljivanja, nije mi baš išlo, trebalo mi je neko vrijeme i tako to, onda nakon nekog vremena si nađem strah. Na primjer, strah od uspjeha. Više se bojimo uspjeha nego neuspjeha, vjerujte vi meni. Ako ću saznao sam da imam vjerovanje, ako ću imati puno tretmana i klijenata, onda neću imati vremena za sebe. Morati ću raditi od jutra do sutra, neću se moći odmarati i toga sam se bojao. Tako mnogo ljudi misli, a imamo pitanje kako ispitati počest. Pa ima nekoliko načina, to obično radimo na tretmanima teta isciljivanja. Možda ću jednom snimiti video o tome isto. Ali jedan od načina da ispitate kad pomislite na nešto kako se osjećate. To je ovako jedan od načina samo. Evo ja sad vama kažem riječ novac. Jel se osjećate dobro ili loše? Jel se osjećate zabrinuto? Jel se osjećate opušteno? To je jedan od načina. Imamo još nekoliko drugih načina koje naravno radimo u tim tretmanima. O čemu sam pričao? Da, kako sam se maknuo dosta tih nekih blokada i strahova i tako to. Kako mnogi od nas, opet da se vratim na te razlike, mnogi poistovjećuju stvari. Joj, ako ću imati puno novaca, neću imati vremena za sebe. Ako moram ili birati dobar posao i puno novaca, ali onda nemam vremena, onda radim 12 sati na dan. Ne, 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 ne. Imate teta isciljivanje, kroz teta isciljivanje imamo tu gumicu i olovku, možemo napisati u svoju knjigu života što god želimo. Možemo napisati, radim samo par sati dnevno, a imam jako puno novaca. Zašto ne? Pronaći ćemo posao koji će nam to omogućiti. Naravno da ćemo u međuvremenu morati raditi na nekim drugim stvarima, o tome da smo mi dovoljno dobri za to, da volimo sebe, da znamo kako prihvatiti dobre stvari, Bože blagoslove u život. To isto sve možemo napraviti. Možemo si, mi to kažemo, instalirati te osjećaje. Jer Bog, stvoritelj svega što jest, energija svega što jest, nam može dati sve. Nismo ti koji imamo neke granice. Mi smo ti koji kažemo, ovo je dobro, ovo nije dobro, ovo je moguće, ovo je nemoguće. Šta kada bi sve bilo moguće? Šta kada bi uvijek bili sretni? Šta kada bi... To je isto jedan od... Kada mi ljudi dođu na tretmane i vidim nesretni su, tužni su, nemaju samopouzdanja, fali im sigurnosti u sebe. Pitam ja šta kada bi, na primjer, uvijek bili sretni? Pa onda bi se opustio, onda bi mi se moglo nešto dogoditi. Ljudi imaju neku traumu. Prije u prošlosti bili su opušteni, nešto mi se dogodilo, bili su nespremni i onda su uvijek na oprezu, a to znači pod stresom i ne mogu biti sretni. Ovo je samo jedan od primjera. Danas navodim puno primjera koliko bi mogli dobiti neki dojam kako to funkcionira ako još niste bili na tretmanu ili kod mene ili kod nekog drugog. Kako bi mogli dobiti dojam kako to funkcionira. I onda kroz tehniku te isciljivanja
Otpusti to iskustvo od prije kada su oni imali tu traumu. Kada su oni zadobili to vjerovanje. Ako sam sretan, onda nisam na oprezu, onda mi se nešto dogodi uvijek. Bolje da sam nesretan, onda sam uvijek ono spreman na svašta. To se sve može promijeniti. Možemo biti sretni, možemo se naučiti kroz tehniku tete ciljivanja da smo sretni, bez straha da će nas nešto dočekati iza ćoška, da će nas nešto zadesiti. Isto tako možemo raditi na prošlim životima što se toga svega tiče. Nekad, znači kao što se u tehnici teta iscjeljivanja se vraćamo u prošlost, da vidimo kada ste doživjeli neku traumu pa da to otpustimo. Joj, ne želim ljubav, onda ću biti povrijeđena. Kada si ti tu bila povrijeđena, da vidimo što se dogodilo. Možemo to otpustiti, maknuti vezanost za to i dati vam da znate da možete primiti ljubav bez straha da ćete opet biti povrijeđeni. To je moguće. Nešto ste učili iz toga, zbog nečeg ste trebali biti povrijeđeni, ali to se više ne mora događati. I kao što sam rekao malo prije, vraćamo se u prošlost da vidimo što se dogodilo, ali nekad se vraćamo i u prošle živote. Naprimjer, evo što se tiče novaca. Ljudi se boje puno novaca zato jer u nekom od prošlih života imali su puno novaca i onda ih je netko ubio zbog toga ili oteo nekog člana obitelji ili raspao se brak zbog puno novaca. Nekad iz prošlih života, kao što sam već rekao, nosimo energije u ovaj život ovdje. I onda u teta iscjeljivanju idemo u taj prošli život i to onda čistimo. Čistimo te traume u vezi novaca, traume u vezi moći. Bojimo se biti moćni. Bojimo se što ako budemo moćni, povrijedit ćemo druge. To tako ne mora biti. Možemo se naučiti da koristimo svu pravu moć na blagi način, na dobar način, za sebe, za sve oko nas. To je sve moguće. To je što se tiče, ovo do sad sam govorio o, znači, rad sa drugim. Rad sa drugim ljudima, rad s klijentima i tako to. Evi, ima pitanje kako to idemo u prošli život. Pa to ćete morati doći kod mene na tretman pa da vidite. Ima više načina, nije baš da osoba ide u prošli život, nego doznamo što se dogodilo. Ja nešto čitam i mogu vidjeti, a nečeg se osoba može prisjetiti. Ima jedna druga metoda i tehnika koju radimo da baš, znači vi putujete tamo, ali to je sad nešto skroz drugo. Imam isto još pitanje, da li se tretman radi uz meditaciju? Pa ne. Vi ste svjesni svega što se događa, možete sjesti ili leći ili šta god, možete imati otvorene ili zatvorene oči. Sve što je potrebno od osobe, kad radim na nekom, sve što mi je potrebno je usmena potvrda za sve što radim. To jest, sve što svjedočim da Bog radi ili stvoritelj. Ja, na primjer, kažem, sad ćemo mi vama malo poslati ljubavi i otpustiti osjećaj napetosti. I vi onda kažete, ok, može, u redu, to je sve. Jer za sve što radim na nekom drugom treba mi usmena potvrda od nekog. Ništa neću napraviti bez usmenog dopuštenja. Da vidimo, gdje sam stao. Pričao sam o tome kako se radi s ljudima. Koji su sve primjeri iscjeljenja i tako to. Kako nešto svjesno, nešto želimo, a u počesti to ne želimo ili se bojimo toga. I to možemo promijeniti. Ali u teta iscjeljivanju možemo raditi puno više od ovoga svega što sam danas rekao. Nemam vremena da sad govorim sve što ćemo raditi. Ali možemo očitavati ljude, prostorije, predmete. Možemo razvijeti svoje intuitivne sposobnosti. Imat ćemo još jednu emisiju za tjedan dana, drugi dio. Možemo komunicirati sa višim sebstvom. Možemo komunicirati sa precima. Možemo gledati anđele čuvare od sebe ili od druge osobe, možemo s njima pričati i komunicirati. Možemo još puno više od ovoga svega. Sve radimo tako da dođemo u taj, mi to zovemo sedmi nivo postojanja, u energiju svega što jest. To nije, ima neka meditacija kako doći do tamo, nije to ništa teško. I od tamo sve radimo. Sve radimo kroz energiju svega što jest, kroz bezuvjetnu ljubav, tako da ne možemo ništa zeznuti. Sve radi stvoritelj svega što jest. On sve radi. Ja recimo kažem, stvoritelju svega što jest, pa kaže mi tijelo od ove osobe, energiju njezinu, gdje je njezin problem, na čemu trebamo raditi da bi njoj bilo bolje ili da bi se ta situacija promijenila u životu. I onda on mene povede. Kod vas u vašu energiju vidimo gdje je problem i onda ja vas sa pitanjima navedem da vi to osvijestite. Jer ja sad mogu doći i reći, aha, ti tebe svi
muškarci maltretiraju u vezama, jer je to isto tako odnos su imali tvoji roditelji. Ne, mi moramo to, meni je bitno da osoba to osvijesti, zašto se nešto događa u njezinom životu. U Zagrebu ja živim, ali radim tretmane preko Skype-a i preko mobitela po cijelom svijetu. Zašto se nešto dogodilo u životu? Tako da ja često vidim razlog, znači zbog kojeg netko nešto proživljava, ali ja navedem osobu sa pitanjima kako, kada, zašto, šta je bilo, šta bi se najgore dogodilo, šta tebi to služi, još neka druga pitanja, da osoba to sama osvijesti. Da kaže, aha, vidiš, bojim se prihvatiti svoju pravu moć, jer kad sam bio dijete, udario sam svog prijatelja, onda je meni bilo jako žao zbog toga. Dan danas mi je žao zbog toga. Zato danas ne mogu upotrebljavati svoju pravu moć. Ja često vidim stvari odmah, ali ne vidim osobu da ona to osvijesti. Kada smo to napravili, to je već pola posla. Da, često mi sami ne vidimo što se događa i zato zbog toga nas to kontrolira. Možete malo pogledati posvuda po knjigama, po Facebooku, neke izreke i tako to. Nas kontrolira ono nesvjesno, ono za što ne znamo. Zašto stalno radimo iste stvari? Zašto stalno privlačimo iste iskustva? Istu količinu novca, iste partnere? Nismo svjesni, ali zbog nečeg to radimo. Nešto nam to treba, nešto nam to služi. E pa u tretmanima teta iscjeljivanja možemo vidjeti zašto, zbog čega se događaju, to možemo promijeniti sve. Sve možemo promijeniti tako da ništa ne izgubimo. Ljudi uvijek misle da moraju ubirati. Ili dobar posao, ili loš posao, ali, to jest htio sam reći, ili dobar posao i dobra plaća, ili ću imati slabiji posao, ali ću imati više vremena. To sam već spomenuo. Ili ću izabrati da ne moramo birati. Možemo imati sve, možemo iskombinirati ono što nam se sviđa, možemo iskombinirati tu i tu osobu, taj posao, taj grad u kojem želimo živjeti, uvjeti, sve će se posložiti kada se mi posložimo unutar sebe. Da, što sam još ti reći? Tako da, doslovno sve možemo promijeniti. Možemo utjecati na svoju stvarnost, možemo se povezati sa energijom stvaranja, možemo promijeniti što god želimo promijeniti u našem životu. Imamo pitanje, da li ti onda vidiš sliku koju je kreirala naša počest ili ono koja je realna? Pa ono što naša počest kreira, to je ono što je realno. Baš ne razumijem pitanje. Ono što mi kroz život prihvatimo, ono što se utisne u našu počest, to mi poslije stvaramo. Često se družimo sa ljudima koji kažu život je takav i takav. Ako ti je sve dobro, stavi si kamenčić u cipelu, ne može ti baš uvijek biti dobro u životu. Ako ti je... Imamo vjerovanja i predrasude o svemu, o vezama, o brakovima, o tim i tim ljudima, o tom i tom poslu. Čim vidimo nekog bogatog na cesti, on je bahat, on je bezobrazan, on je nepošten. Ljudi žele biti bogati, imaju puno novaca, a čim vide nekog bogatog, kažu kako je on takav i takav. Vaša podsvijest vas uvijek čuva i štiti. Ako ste možda siromašni, vaša podsvijest vas štiti da ne bi bili nepošteni i bezobrazni i zato će vas držati u siromaštvu. Ali ono što se može naučiti počest, kao što sam već rekao puno puta, da možemo imati puno novca i ostati pošteni. I da stvarno možemo vjerovati da je to moguće. Za puno toga mislimo pre dobro da je bilo istinito. Ja isto kada sam se susreo s ovom tehnikom, kada sam vidio što je sve moguće, ma pre dobro da je bilo istinito. Kako to tako ide? Lako, jednostavno, daj, ajde, treba tu biti nešto teško zaobaviti kako bi ja dobio svjetlo u život. Pa baš i ne. Tako da sve je moguće. I ništa nije predobro da je bilo istinito. Ovdje ću sad ostaviti svoj kontakt. Tako da možete me dodati na Facebook, možete pogledati druge moje motivacijske videe na YouTube-u. Za tjedan dana ćemo nastaviti s ovom temom. Ima još neke stvari koje želim ispričati i objasniti. Možete se javiti za tretman ako želite ili pitati neke informacije u vezi tretmana koje vas zanimaju. Ima i ovo, staviti ću ovdje link od svoje stranice pa možete tamo pogledati još više informacija. Drago mi je da ste me slušali, da se družimo na ovaj način, da komuniciramo, razmjenjujemo informacije. Nadam se da ste nešto novo naučili o ovoj tehnici, kako ona funkcionira, šta je ona. Ako imate još nekih dodatnih pitanja, slobodno mi se javite u vezi bilo čega.
E sad, htio bih sad nešto podijeliti sa svima vama. Ovo je sad premijera. Nedavno sam bio na tečajevima kreta istjeljivanja, ali instruktorskim. Dobio sam certifikate i postao sam učitelj kreta istjeljivanja. Tako da, do sad sam radio samo tretmane, a od sada ću uskoro imati i tečajeve kreta istjeljivanja. I jako mi je drago zbog toga svega, to mi je velika čast zaraditi i radosti, tako to sve, baš me zanima kako će to sve ići. Drago mi je da sam sebi, hvala na čestitkama svima, drago mi je da sam sebi toliko mogao promijeniti život, toliko shvatio kako je sve lako, kako je sve moguće, da možemo sve doslovno, kako otkriti i pronaći koju blokadu, uvjerenje, sve možemo. I drago mi je da ću sad pomoći drugim ljudima da isto to naprave. Da pronađu radost u svojem životu, da se oslobode patnje, težine, muke, siromaštva, bolesti. To je sve moguće, ljudi moji, to je sve moguće. I kada shvatite koliko je to lako, jednostavno, koliko nam je to blizu, to su čuda. Tako da, uskoro ću postati, to jest već sam postao učitelj, ali uskoro imam tečaj. Ovo je sad, evo da nađem sliku, ovo je sad premijera, ovo još nitko nije video, sada to puštamo ovdje na kraju emisije. Svoj osnovni tečaj teta isciljivanja ću imati u Zagrebu od 2. petog do 4. petog. Yes! Idemo! Još nemam sve informacije, samo imam datum i mjesto održavanja, to jest mjesto Zagreb. Za adresu još moram vidjeti. Za ovaj tečaj ne trebate nikakve prethodne kvalifikacije, kao što ima pitanje. Samo se trebate prijaviti, treba vam dobra volja i tako to, za ostale sve informacije, za cijenu, za mjesto održavanja, za trajanje, za što sve dobivate sa svim tim, to će još biti na Facebook stranici, na internetu, sve informacije će još biti. Za sad samo imam datum i jako se radujem tome, mislim da će to biti jako zanimljivo. I da, drago mi je da pomažem drugima da osvijeste koliko su sposobni. Jer slušajte me sad, sad neću govoriti skromno o ovome. Ovo je ogromna stvar. Ovo može promijeniti naše živote. Ovo može promijeniti planetu na kojoj živimo. Ovo je, moram to tako reći, ovo je daleko moćnije od bilo kojih drugih tehnika za koje sam saznao ili za koje sam se susreo. Ovo je toliko moćno da ova sama tehnika teta iscjeljivanja je još u razvoju. Tu i tamo svako malo dođe neki novi tečaj. Ovi napredniji tečajevi. Tako da, ovo je sve početak. Što sam danas govorio, što se događa, što sve možemo napraviti, to je sve početak. Tako da možete mi se javiti i za tečaj, ako ste zainteresirani ili ako imate neke informacije, sve će to biti uskoro. Eto ga, drago mi je da sam ovo sve podijelio s vama. Ostavio sam svoj kontakt, vam se možete javiti ili za tečaj, ili za tretmane, ili za neko pitanje, bilo što vas zanima, mi se možete javiti. Imam još ovdje jednu sliku za kraj. Da vidimo, Galeb Jonathan, Livingston. Naravno, šta ćemo bez njega? Pa, mislim. Nema ništa bez Galeba. Puno mi je pomogao Galeb i njegov karakter, njegov lik. Nekada ljudi kažu kao, joj pa ti, to nije stvarno. Neki ljudi poput nekih heroja ili nekih, kako da kažem, likova, crtanih likova. Evo, mislim, Galeb Jonathan Livingston kao nije nešto što je stvarno. Ali zbog njega sam ja, on je toliko utjecao na moju stvarnost, da kako onda on nije stvarno? Ako sam ja zbog njega radio neke stvari, drugačije se ponašao, drugačije razmišljao, znači on je meni promijenio moju stvarnost, pa on je stvaran. Kao Jonathan Livingston je stvaran. I to tako kao što možemo sa teta iscjeljivanjem promijeniti svoju stvarnost. Promijeniti svaki dio svoje stvarnosti. Možemo promijeniti siromaštvo u bogatstvo, zdravlje u bolest. Neuspjeh u uspjeh, strah u slobodu. Nema granica. Nema granica. Ako ih imamo neke trenutno granice, možemo ih pronaći. Dajde da vidim di ste, koje ste vi to granice, da vas nađem. I gotovo, doviđenja. Da vidim zašto mi trebaju granice, zašto mi služe. Kada to saznam, mogu se podučiti kroz teta iscjeljivanja da živim bez njih. Dobro, evo, malo se odustalo, nema veze. Za tjedan dana će biti drugi dio svega ovoga, drago mi je da ste me slušali, biti će snimka ovoga isto na YouTube-u. I to je to, vidimo se, uživajte, pozdrav!